Ovdje se nam se odazvalo djevojke, pa bih zamolio djevojke da se ovako porede, da se vidi ovako. Sve da nam se porede. Jel ima još nekoga vani, pozovite? Pozovite djevojke, sve koje su tu. Imamo 11 djevojaka. Narodne nošnje koje su sad ovdje se danas prezentirale, znači imamo Đakovštine, imamo Valpova nošnje Hrvatskog kraja, imamo Bačke, imamo Vinkovačkog kraja, imamo Srednjsko, Đakovština i Đakovština i Vinkovačkog kraja. Pa evo, ja bih prvo pozdravio sve naše nazoče koji su se nazvali. Prvenstveno vas koji ste došli, koji ste oblačili ove djevojke narodnim nošnjama. Također i djevojke koje je naš cilj sa ovom projektom Zavičajno rumo je da prezentiramo na mlade, da prenosimo kako se oblače narodne nošnje. Vidimo da imamo bogatstvo. To bogatstvo narodne nošnje ne u Hrvatskoj i u Europi, nego u svijetu. Slavonija i Baranja na tako malom geografskom prostoru ima najraznolikiju narodnu nošnju u svijetu, to ne znam da li ste znali, ali tako bogatstvo nema ni jedna zemlja svijeta. To vam kaže drugačije laže, to je sigurno. Danas ćemo evo odati malo i priznanje onda djevojkama za to ako su evo i danas došle da prezentire nakon ovoga dodjela priznanja. U buduće su tvrđu, gdje će tvrđu namrećen jedan photo station, pa bi tvrđivali kalendare. Evo, kalendar za iduću godinu. Meni je drago što su evo djevojke se i odazvale. Još je bilo neki koji su se prijavili, napravo koji su nam nisu došli ovdje. Ali, evo, nadamo se, na ovaj način malo ćemo nam dati turistička zajednica grada Osijek svake godine. Sudjeluje tako da evo nekoliko principarskih srca, Blaženković medičarski obrt koji napravi i gdje mi malo nagradimo te djevojke koje su se oblačile. Prvenstveno mi smo napravili da mi kao organizator nemamo tim, znači svi sudjelnici koji su oblačile djevojke, one su osim svoje koje su oblačile, one su dale tri kao koji su dijete nošnje. Za nošnju da te što je najveće. Svaka je nošnja, predivka je to lijepa. I mi nismo ovdje da ocijenimo koje je najveća nošnja. Nama je cilj da promoviramo narodnu nošnju i da kao takvu održimo, pogotovo koje je mladina. Evo, ja bih prvo pozvao ja još pamtim što mi otac rekao, sine, ovo blago od Boga je dano, zato čuvaj kao da si steko, ovo blago od Boga je dano, zato čuvaj kao da si steko. Ne idem iz svoga kraja, svoje Slavonije, nigdje nema takvog sjaja što ti dušu grije. Za sva blaga ovog svijeta ja te dao ne bi. Slavonijo, zemljo moja, sve mi je u tebi. Svoga kraja, svoje Slavonije, nigdje nema takvog sjaja što ti dušu grije. Za sva blaga ovog svijeta ja te dao ne bi, Slavonijom.
je u tebi. Pa govore ljudi, idi u svijet, tamo nađi sreću, a samo ovdje život puni grudi. Takvu sreću nigdje naći neću, samo ovdje život puni grudi. Takvu sreću ja nigdje naći neću. Ne idem iz svoga kraja, svoje Slavonije, nigdje nema takvog sjaja što ti dušu grije. Za sva blaga ovog svijeta ja te dao ne bi. Slavonijo, zemljo moja, sve mi je u tebi. Ne idem iz svoga kraja, svoje Slavonije,